Dobrodošli, dragi moji, na kanal Dnevna drama. Otkako je Anabela ušla u zadrugu, nastao je pravi haos i raskol u porodici Đogani. Anabela je sinoć za crnim stolom otkrila šokantne detalje iz prošlosti iz njenog braka sa Gagijem. 17 godina me tukao kao vola u kupusu. Nabavljala sam maske u pozorištu kako bi krila modrice, započela je svoju priču Anabela. Tukao me do te mjere da sam morala ići na magnetnu rezonancu kako bi provjerili da li mi je polomljena lobanja. Mirko Gavrić bio je svjedok svemu. On me polivao vodom da dođem sebi nakon što sam pala u nesvijest od batina. Gagiju su pare bile najvažnije. Morala sam ići na nastupe i nisam smjela da otkažem. Na autoputu u Makedoniji me bacao na živu ogradu, na žicu kada sam bila trudna sa blizancima. Situacija je jako brzo eskalirala kada je Anabela posula Gagija vodom, zatim je Luna prišla da ih razdvoji i počela plakati. Eto vam reality, jeste li to tražili? Ma je vam sve, urlala je Luna dok je pobacala stvari sa stola, a zadrugari su odmah potrčali kako bi je smirili, a obezbjeđenje je rastavljalo Anabelu od Lune. Pratite naš kanal i dalje za sve najnovije vijesti sa estrade i svijeta realitija svaki dan na našem kanalu.